domjaka ovdje. Moramo nešto povući pa razgrunuti ovdje, a nešto skložiti na kamenu malo povući ovamo da neće ovaj moći redinom izvući Evo nas danas u Tahićima, 19. august 2016. godine. Polako priprema za asfaltiranje, odnosno puštanje crne trake u ovaj zasoj mjesna zajednica Kučkula. Ispred nas je Mirsad ili Hamdija Subašić, kako hoćete, čovjek koji je ne uz veliko zalaganje uspio nekako uz pomoć naravno mnogih drugih ljudi i svi žitelji ovog mjesta da se konačno i ovaj zasok asfaltira i da narod živi koliko toliko normalnije. Evo ja ga pitam kako idu radovi, Mirsade, jesi zadovoljan, šta je u planu i tako to? Za sada radovi napreduju određenom dinamikom i bez ikakvih zastoja. Evo, kanali se radili, rade se propusti, rade se cijevi, odvodi uglavnom za vodu. Proširenje puta ovdje na dijelu Ifete Tahić koja je dobrovoljno dala žena svoje zemljište. Bez ikakve novčane nadoknade, od srca je zahvaljujem. U ostalom, dalji dio puta se ide, betonira, nastavlja se, uglavnom za par dana će početi tamponiranje ovoga dijela puta. Mislim do 6. idućeg mjeseca da bi trebalo da bude asfaltirano i pokriveno crnim zlatom za nas ovaj podružnica. Samo mi da još kažeš za one koji ne znaju, ja znam ali oni koji ne znaju finansiranje ovog puta, ko je finansirao, kolika je dužina puta i tako to neke podatke oko financija, jer znam da je dosta narod svojih sredstava uložio. Kao prvo, dužina ovoga puta je negdje 1080 metara dužnih, a finansiranje samo mještani su skupili ovdje i uložili, dali depozit, ulog su dali svoj od 25.000 konvertibilnih maraka. Opština Zvornik je dala 10.000 maraka za ovo asfaltiranje puta, a ostali dio sredstava je obezbeđen od ministarstva, odnosno našeg ministra Edina Ramića, od srca mu hvala, tako da radovi ukupno negdje izlaze između 80 i 90.000 konvertibilnih maraka. Koliko će biti širok put, debeo? Širina puta je normalno asfaltnog puta bez bankina 2,5 metra dodatno po bankinama. Ukupna širina puta na dijelama ne iznosi 3,5 metra. Sam asfalt 2,5 metra, toliko nam dozvoljavaju ovi dijelovi. Debljina asfalta je 6 cm, tamponiranje ide od 10 do 15 cm, ukupno treba kamena da se izveze oko 600 kubika na ovu dionicu puta. Znači veoma kvalitetno. Veoma kvalitetno, put se radi po pravim standardima i uredno odvedenom vodom koja ne ide nigdje na puteve, koja se salijeva u potok. Jedan veliki dio kanala u dužini možda od 500 metara je kanalizovan i urađen betonom, tako da neće biti zastoja sa svim šahtovima, sa svim propustima za vodu. Kad si sve već to pomenuo, ko je izvođač radova, ako se smije znati? Izvođač radova je naša firma Izgradnja Teočak, vlasnik Ajrudin. Hoće li biti kakve fešte za kraj, da kažemo narodu? Ako Bog da, inšala, a kad se ovo završi, sve ovi radovi ovdje, prvo ćemo pripremiti za naše izvođače jedan banket, koji ćemo otpremiti ljudski kako zaslužuju, jer ovakve ljude samo poželjeti možeš ovdje. A drugo, očekujemo znači prijem našeg ministra Edina Ramića, načelnika opštine Zvornik, isto također i predstavnike SDA stranke i mnogi drugi iz vjerske strukture, hođe i tako dalje, šta ja znam. Organizovat će se proslava, bit će vašer otvaranja ovoga puta, s tim taj datum će odrediti gospodin ministar Edin Ramić. Zavisno od njegovih potreba, odnosno mogućnosti. Bravo. Uredno će biti ljudi obaviješteni i ljudi će biti pozvati. Također bih želio da naglasim i ovo, svi oni ljudi koji su sa bilo kojim dijelom pomoći ušli na ovaj dio puta ovdje, bit će javno istačeni i javno prenešeni na javna glasila imenom i prezimenom koliko koji je novca dao. Također objavljeno na svim internet stranicama i normalno Glasu Drine našem i također televiziji koja će dolaziti vjerovatno da ovo sve odradi. Tako da bi očistio sebe
i one moje sve prijatelje i drugove koji su radili, meni koji su pomogli ovdje. Želio bih za sve ovo do sada ovdje što je se radilo, da se izričito zahvalim. Izričito znači za veliko zalaganje, za nesebično, za pomoć na ovome dijelu puta našem gospodinu Izudinu Ahmedbegoviću. Od srca mu hvala, da Bog da ga Allah nagradi. Inače predsjednik mjesne zajednice. Predsjedniku mjesne zajednice, da Bog da on bio i predsjednik opštine. To su moje želje, jer toliko je zaslužio taj moj prijatelj, bez obzira vezano na sve, na njegovu požrtvovanost ovdje, dao je stvarno sva zalaganja od sebe. Znači sve što je moglo. Također isto bi zahvalio i predstavnicima SDA stranke, koji su dali svoj doprinos na ovome dijelu puta. Načelniku opštine Zvornik, također i njemu koji je sudjelovao na ovome našem projektu tu, a najvišu zahvalnost dugujem znači gospodinu našem ministru Edinu Ramiću, čiji dolazak očekujemo baš ovih momenata sad ovdje. Tahići postaje ona prava, recimo, za život destinacija, gdje imate ovdje pored, dakle sad ako voda i puta, tu je veoma blizu jedan grad Zvornik, blizu je Sapna, imate i Mekteb, Mejtef, put, će biti šta sa uličnom rasvjetu? A uličnu rasvjetu očekujemo sad, ako Bog da, iza ovoga projekta, iza znači asfaltiranja našega puta, u roku možda od jedan kraći period ćemo pokrenuti pitanje, odnosno pitanje je već pokrenuto i već su upućeni zahtjevi, očekujemo odluke i nadam se da će nam sad dolaskom ovdje na ovu našu svečanost isto načelnik opštine, kad bude dolazio od Zvornika, malo izvršiti nekoga pritiska, odnosno naša potraživanja za naš dio ovdje. To ćemo zajedno tražiti sa našim komšijama, Srbima koji žive tu kod nas, njihova su obećanja, isto to, jer to nam treba. Ostalo sve ovdje je stiglo, ovdje se normalizovao život i pozivam sav naš narod, svu našu omladinu koja se nalazi ne na svome ognjištu, da se vrati na svoju očevinu, jer ovo je više varoš, ovo nije više selo. Mi živimo od centra grada 6,5 do 7 km od centra grada, da ljepšega mjesta nema na svijetu osim svoje kuće. Hvala ti mnogo, Mirsad, živ bio i zdrav, pa ćemo ako voda zabilježi kad bude i put. Također, još jedna stvar, želio bi da zahvalim ovom mome kamermanu ovdje, Diletu Dipanu, koji je stvarno na svaki moj poziv, koji je zabilježio prvi početak odavde kad je prošao s kolima, kad sam imao prvi sastanak. Bilježi sve dalje i sve će arhivirano biti, ako Bog da, za istoriju ovoga mjesta, za istoriju Kule, za istoriju povratnika. Naravno, sve što se zabilježi ostaje, sve što se pamti zaboravi se. Hvala ti mnogo, Misa. Hvala i vama, selam im sve naše koji članove grupe i mještane, ma gdje god se oni nalazili na bilo kojoj strani svijeta na ovoj planeti. Hvala i tebi. Selam. S nama je danas ovdje i Senad, ne znam nija više kako se zove, uglavnom dobar je čovjek. Šta za tebe znači ovaj put, Senade, ovdje u Tahiću, u tvom rodnom mjestu? Pa šta reći, znači mnogo za mene, za ovaj narod naš ovdje. Znači, puno znači, ovo je nešto veliko što se radi za ovaj narod. Znači, bit će nam mnogo lakše i bolje. Prvenstveno zbog starijeg naroda. Ovdje je zimi bilo veoma dosta blata, bara, vode. Djeca su nosila po rezervnu obuću i odjeću kad krenu u školu. Bilo je dosta blata, naš. I bilo je teško i prolaziti. Tako da i kao za mene će biti mnogo lakše. A šta misliš, da li će ovaj put sad privući narod, onaj koji se dvoumio da li da se vrati ili ne? Sad ima put, voda, struja, telefoni. Lijepo Varoš. Trebalo bi, bit će, što sam rekao, mnogo lakše i prići kući, i doći, i djeci u školu ići, a i meni kao ratnom vojnom invalidu bit će mnogo lakše i hodati ovim putem do svoje kuće. Sad mogu komotno reći da je moja kuća kraj asfalta. Bravo. Hvala ti, živio. Ništa, svako dobro i sreća. Nek pratio i naše ljude ovdje koji su započeli i dovršili ovo da se uradi, da bude kako treba. Hvala ti.
Ajde, bravo. Sve autopute, nešto da neko gleda. Uradili onaj mejte svojih sredstava, zagradili mezarje naše, polovično nismo komplet, još nam fali, to ćemo ako Bog da sad radi. Evo ovaj dio ovdje smo gazili sa nekim projektom, zahvaljujući Allahu i Bogu i vama, pa ste nam izašli susret, inače mi ne bi to sad će uradio. Korat i Danijak ti uradio. Velike su investicije. Imali smo podrške Boga mi, njegovu vjeru u vas, koju nismo nikad izgubili, jer si ti borac isto koji ja. Razumiješ, znači to je... I zlatni dečko. Jes, i zlatni. Mislim, realno pričamo sad.